Ivana, lijep pozdrav. Evo, za početak hvala ti što si nas ugostila na ovoj predivnoj plaži. Dobar dan, Ivana. Nisam ni znala da ovakvi kuci postoje u Rijeci. Eto da, nešto lijepoga malo, privatnoga. Možeš li nam evo predstaviti svoj rad za početak? Pa evo, danas ste došli tu da vidite što ja radim. Ovdje su sa strane moje slike, jer inače se bavim slikarstvom. Završila sam Akademiju primijenjenih umjetnosti. Diplomirala baš na slikarstvu i ovo je dio mog diplomskog rada. I osim što radim što slikam, u slobodno vrijeme, kad je baš zapelo sa diplomskim, sam počela izrađivati nakit. Ovako malo hobi i tako. Malo da se riješimo stresa od tog diplomskog i tako. Kako je to u stvari sve krenulo s tim nakitom? Predstavljam da se najprije krenulo raditi za sebe, pa se to proširilo. Da, za sebe i onako za prijatelje, pa onda nešto se pokloni, malo mami da nešto nosi, koliko je htjela i tako. A onda kasnije su vidjeli prvo prijatelj da im se sviđa, pa njihovi prijatelji, i onda tako počelo se širiti. Prvo sa broševa, pa onda lagano prstenčići, pa ogrlice, pa sam nešto počela iscrtavati na šalice, isto svoj motiv rasplesanog čovječuljka što se vidi tu na ogrlici. I to je tako krenulo. I onda sam počela kombinirati neke materijale. Glavni materijal mi je kamenčić, što se vidi oko tu na prstenu. I onda sam počela još neke tkaninu koristim, drvo. Od kuda je inspiracija? Pa inspiracija je rasplesani čovječuljak, koji je inspiracija inače afričko pleme, ples, pozitivna energija, pokret i tako. I onda sam malo istraživala, dala sam mu ime Džidža i to mi je bilo nekako zvučno. Inače ljudi za nakit kažu Džinđe, naušnice, tako nešto. I ja sam rekla da to bude Džidža, onda sam malo istraživala i postoji zaista u Africi dole u jugozapadnoj, blizu Benina, postoji selo, grad Džidža. Rekla si mi da tvoj nakit prepun pozitivne energije, jesu li takve žene koje ga nose? Pa, ja mislim da. Što ja znam, na primjer kolegice, prijateljice, žene s kojima ja inače i treniram i tako, one su sve ovako vesele, otkačene, vole nositi boje. Žene koje većinom znaju nositi žarke boje, koje vole tu energiju nekakvu, ples, pokret. Kako su žene u stvari prihvatile tvoj nakit? Jesi li zadovoljne? Pa jesu, ima svakakvih reakcija. Mislim, najčešće su zadovoljne. Na primjer, jedna gospođa mi je došla, zapravo gospodična, i rekla: ajme, ne mogu vjerovati da netko ima zaštitni znak dancera. Ne ga je nazvala dancer. Ajme, vidi ples, čovječ uvijek koji pleše. I sviđa mi se. Kakvi su planovi za dalje? Pa za dalje. Ja se nadam da će to još i dalje krenut, da će se razvijat. Mislim, nastojaću. Evo sad, na primjer, planiram i izložbu napraviti. Mm-hmm. Znači, to bi trebalo biti u drugom mjesecu. Još ne znam točno datuma, kad budem znaći. Javit ćeš nam. Da. A planiram, na primjer, ove svoje čovječuljke iscrtati na platna i to spojiti sa glazbom. Tako bit će nešto zanimljivo, vidjet ćete. S tobom je uvijek zanimljivo. Pozvani ćete biti. A i nadam se da ću uskoro moći investirati u platna, slike, pa napraviti neku izložbu isto malo, ajmo reći, ozbiljniju, da se malo više posvetim tom slikarstvu. Falim, u zadnje vrijeme primijetila sam to, ali takva su vremena da ću malo pričekati to. Ništa, Ivana, ti želim da ti se sve tvoje želje i planovi ostvare i da se vidimo još nekom prilikom. Ja se nadam da ćemo se vidjeti, da će mi doći na plažu ovdje. To sigurno. Hvala.